redu, pozdravljam tu i domaćina zajedno sa mnom, župana Ivana Anušića. Pa naime, nakon godinu i pol dana intenzivnog rada na privlačenju jedne od najvećih investicija u povijesti Republike Hrvatske, a svakako najveće investicije u povijesti grada Osijeka, došao je taj dan kada smijemo i reći o čemu je riječ. Međunarodna tvrtka Jabil objavila je danas da dolazi u Osijek i da u našoj industrijskoj zoni u Nemetinu gradi Centar izvrsnosti za proizvodnju u kojem namjerava zaposliti više od 1500 ljudi. To je informacija koju zbog potpisanog ugovora o tajnosti podataka niti župan, niti ja nismo do sada mogli podijeliti s vama, pogotovo kad ste nas početkom veljače zvali i pitali za komentar vezano za novog investitora u zoni u Nemetinu. Stoga mi je drago da to možemo učiniti danas i da pa možemo nešto reći i o tom izazovnom procesu, odnosno stvarima koje su se kronološki i kako su se kretale. Naime, tvrtka Jabil je u razmatranju imala desetak gradova u nekoliko država iz okruženja i svaki sastanak, razgovor i prezentacija potencijala upravo našeg grada vodila nas je korak bliže ka ostvarivanju ove investicije koju danas i najavljujemo. U proteklih godinu i pol dana predstavnici investitora iz Amerike su došli u Osijek najmanje 7 puta. Sastavili su se sa županom sa mnom, mi smo oformili poseban, ja bih rekao, multiresorni tim koji je investitorima bio dostupan doslovno od 0 do 24 sata, 7 dana u tjednu, čime smo osigurali brzo i efikasno rješavanje svih, ali doslovno svih izazova s kojima smo se na putu susretali. Osim župana i mene, ja bih spomenuo i zamjenika gradonačelnika i Dragana i Jasenku i Igora kao pročelnika, Sandu i Davida kao pročelnike koji su bili uključeni u taj, kao što sam rekao, međuresorni tim koji je od 0 do 24 sata radio, ne bili privukao potencijalnog investitora. Uz našu veliku predanost uvjereni smo da je jedan od ključnih razloga za odabir Osijeka kao lokacije na kojoj će se graditi je svakako i mjera koju smo poduzeli na početku mandata, a to je mjera od oslobađanja komunalnog doprinosa, jer smo na taj način postali konkurentni u odnosu na druge gradove u okruženju. Nadalje, naša gospodarska, to jest industrijska zona u Nemetinu je izuzetno privlačna, opremljena svom mogućom komunalnom infrastrukturom. U njoj smo spojili 9 čestica u našoj zoni u jednu veličine 170.000 kvadratnih metara kako bi se investitori odlučili upravo za nas. Infrastrukturne predispozicije, kao što sam rekao, su izuzetno važne, ali isto tako jednako su važni, jednako je važan i ljudski kapital. Tu smo zajedno sa županijom Osječko-baranjskom, sa srednjom elektrotehničkom školom koja spada pod županiju, sa našim sveučilištem, sa Feritom, sa Zavodom za zapošljavanje osmislili i programe kako bismo educirali kadrove koji će se preferirati, odnosno javljati tvrtki Jabil, jer 1500 radnih mjesta je nešto što još u Osijeku svakako nismo imali. Bili smo u svim procesima iznimno brzi, iznimno operativni i rezultat toga je danas da možemo svi kao građani grada Osijeka, Osječko-baranjske županije, a ja bih rekao Republike Hrvatske, biti izuzetno ponosni na ovo. Sve navedeno argument je našeg fokusa na jačanju gospodarstva, na privlačenju investitora, na stvaranju preduvjeta za otvaranje novih radnih mjesta za stanovnike Osijeka, Osječko-baranjske županije, naše regije, ali i svih onih, ne samo iz cijele Hrvatske, nego iz cijele Europe koji žele doći, raditi i živjeti u naš prekrasan grad. Iako je ovo do sada najveća investicija, kao niti jedna do sada u gradu Osijeku, mi smo trenutačno u pregovaranju sa još nekim investitorima i ja bih se usudio reći da sam siguran da će biti u budućnosti vezano za investitore i investicije u gradu Osijeku još lijepih i dobrih vijesti koje ćemo moći priopćiti.
Eto, toliko od mene, sad će se svakako obratiti su domaćin zajedno sa mnom, župan Ivan Anušić.